Znao sam da danas dolazi taj dan, osjećalo se u meni, bilo je neke sjete za ovim lijepim trenucima, za nogometom, ono, žalit ću za svim trenucima koji mi je pružio, koji mi je omogućio da uživam u njemu i van, na sreću i van terena, tako da, evo, malo tuge, ali što je tu je, svemu dođe kraj, pa tako i ovaj, zatvorit ćemo ovo stranicu života, krećemo u neke nove pobjede, tako da, evo, velim, dosta emotivno. Prošao sam puno lijepih trenutaka i ne bi ništa mijenio, stavio bi ovako kako je i ponosan sam na to što sam napravio i da, još jednom zahvalan nogometu za sve ovo što imam. Da. Mogu bi se reći, pola života sam proveo nogometu i velim, pokušat ću se maksimalno distancirati od njega, bez obzira što ga volim i što ću pratiti remistaciju i tako neke utakmice, ali evo, volio bih zadržati ovu drugu strast koju imam i više ću se prijeliti na tu stranu. Uvijek tamo gdje je sport.